bajka iz nekih davnih vremena. Tako posjetitelji nazivaju ovaj biser Jastrebarskog. Nalazimo se uz potok Draga, na kojem je nekad bilo 20 mlinova. Danas ih je samo 5. Jednog od tih mlinova uredila etno udruga Sveta Jana. Znači, služi za demonstraciju i pokazivanje kako je nekad uz pomoć kamena i vode nastajalo brašno. A mlin je još uvijek u funkciji? Tako je, mlin melje brašno, ljudi mogu osjetiti taj miris brašna, a isto tako ponesu si kući da naprave bazlamaču ili kukuruzni kruh ili žgance kako ko voli. Na ovom potoku bilo je 20 mlinova vodenica, a nažalost danas ih je samo 5, od toga još samo 2 rade uz pomoć kamena i vode. I turistička zajednica Jastrebarskog svoje goste rado dovodi na ovo autentično mjesto na kojem smo upoznali i najvećeg hrvatskog stručnjaka za mlinove, legendarnog gospodina Zvonka, koji je čitav život posvetio ovom mjestu, a nama je pokazao kako se brašno radilo davne 1890. Sad ću ja povući ovu polugu. Dobro. I sad će voda krenuti po žlijevu, tamo kutaču, kamenu dole. Aha, sad te čuje jače voda. E, sada ide voda normalnom brzinom i svojim snagom. Koju snagu voda ta ima? I to je sada zemlja ovdje curi, kukuruz curi, a vidite, voda nam ide brašno. Sad je ono pogonu. I sad kad ovako porišta sve, da dobro, da ne ide previše zemlje i da ne ide premalo, nego da je točno snaga vode, snaga mlina, zapravo kamena, da onda i toj veličini i količini ide i zrno. Ako bi išto puno zrna, onda bi on stao, ne bi to mogao sanjeti. Uz taj mlin složili smo mlinarevu ižu. S obzirom da su mlinari živjeli da im je to bio jedini posao, dobivali su ušur od toga, onda su praktički radili po cijele noći. I zato smo uz taj mlin složili mlinarevu ižu. Mlinareva iža je jedna mala kuća u kojoj se nalazi kuhinja i soba u kojoj se nalazi krušna peć koja se loži u kuhinji, a ljudi su spavali i grijali se u sobi. E sada, kako su obitelji bile velike i u kućama je spavalo po 10 ljudi, onda onaj prvi muški koji se je trebao oženiti, za njega je obitelj napravila jednu malu drvenu kućicu koja se ovdje zove komora, 4x4, pa smo mi tako složili i treći drveni objekat, to je komora. To je ova kućica? I za vas, tako je. E i tako, unutra smo složili također eksponate iz 19. i 20. stoljeća. Ako ćemo to usporediti sa današnjim životom, danas mladi odlaze na stan, dobivaju neki stan ili traže kredit. A tada je obitelj sinu koji se treba oženiti napravila jednu takvu malu drvenu kuću, 4x4, u kojoj vam je bilo vrlo malo eksponata. Krevet, stol, škrinja i možda eventualno ormar. Što je dobila žena u toj obitelji ili su samo muškarci bili ti koji su nešto dobijali? Mlade cure koje su odlazile, one su morale otići iz kuće i one su se udavale. Znači, dobivale su svoj miraz kojim su odlazile u drugu kuću. A u ovu kuću ostajao je, znači, domaćin muški koji je dovodio svoju ženu, ali je i ta žena trebala dopeljati miraz koji je sad ovisio obitelji kakva je bila. Svi posjetitelji koji ovdje dođu ostanu očarani ovom kulturnom baštinom, a naravno sjednu, malo uživaju u šumu potoka i u toj kulturnoj baštini koja je ovdje složena. U ovom kutku Jastrebarskog vrijeme kao da je stalo, ali gradić od 16.000 stanovnika nipošto nije zapeo u prošlosti.